Sve je započelo u Štrosmajerovoj ulici na potezu od Turborotora do Svilajske. Radovi su se potom preselili na potez od Rokove do Trga Ante Starčevića, a onda su na red došle i ulice u samom središtu grada, Radićeva i Rajznerova. Do kraja ovog tjedna bi trebali, ako nam vremenski uvjeti to dopuste, završiti sa asfaltiranjem ulice Stjepana Radića od ulice Hrvatske Republike do Rajznerove, tako da bi ta dionica trebala biti kompletno puštena u promet. Isto tako, ostalo nam je nekakvih 80 metara za postavljanje umjetne trave na Rajznerovoj ulici i to će isto biti sukladno vremenskim uvjetima završeno. A potom se otvaraju nova gradilišta u novim ulicama. Radovi koji se trenutno odvijaju u Županijskoj u ingerenciji su Osječkog vodovoda, a sve kao priprema za ono što slijedi. Od 9. siječnja krećemo u novu, ozbiljniju dionicu radova, to je Županijska ulica. Isto tako radit ćemo od Rajznerove pa Bartola Kašića i Kačićevu. Vjerujemo da će jedan dio biti završen Kačićeve skroz do autobusnog kolodvora. Jel, trenutno se tamo radi pričasni materijal, jel, zaljeva sa takozvanom Edilon sedrom i taj dio bi mogao biti gotov. Najkasnije u ožujku očekuje se nastavak radova u Štrosmajerovoj ulici, a za kraj je ostavljena najveća dionica, Europska avenija. Krećemo, znači, negdje u svibnju i to je ona najduža dionica praktički na kojoj ćemo raditi i vjerujemo da će tu i kao i do sada svi naši sugrađani imati razumijevanja. Mi ćemo u tom trenutku stati sa kompletnim tramvajskim prometom, zamijenit ćemo ga autobusnim, naravno u skladu s mogućnostima sa raspoloživim brojem vozila, nastojat ćemo da naši putnici to ne osjete, ali vjerujem da će sve biti u najboljem redu. U prvoj fazi radova GPP je morao prilagoditi tramvajski promet na liniji 1, a selidbom radnih strojeva u samo središte grada u tijeku je posebno prometovanje na liniji 2. Praktički kompletna linija 2 nam je izvan stroja, voze autobusi, jel, zamjenjuju ga autobusima, a na tramvajskoj liniji 1 radimo kompletno, 11 tramvaja vozi svakodnevno, odnosno 12 u nekakvim špicama. Mi ćemo, nadam se, u tom trenutku kada završe radovi, jel, odnosno kad započne radovi na Europskoj aveniji, pronaći način da zamijenimo sve te tramvaje sa autobusima i mislim da naši putnici ne bi trebali to osjetiti. Iz GPP-a još jednom pozivaju na strpljenje kako vozače, tako i korisnike javnog prijevoza, jer ono što nas očekuje već do kraja iduće godine je 9,5 km nove tramvajske pruge i 23 nova tramvajska stajališta, a sve kao priprema za nabavku niskopodnih tramvaja u iduće 2 godine.